Hrvati. Prije 13 stoljeća pojavili su se kao pjena na valovima uznemirenih naroda sa svojim kultovima i običajima, svojom pravdom i poimanjem svijeta u tijesnom savezu s prirodom i njezinim silama. Hrvatska, jedna od najstarijih europskih država. 13 stoljeća Hrvati i Hrvatska dio su političke i kulturne povijesti Europe, značajna kopča u ogrlici zapadnoeuropskog kulturnog kruga. Republika Hrvatska prostire se uz istočnu obalu Jadranskog mora, u njezinom zaleđu pruža se do zapadnih obronaka Alpa i zalazi duboko u Panonsku nizinu, do Drave i Dunava. Na zapadu ima dugu morsku granicu s Italijom, na sjeverozapadu sa Slovenijom, na sjeveru sa Mađarskom, na istoku sa Srbijom, a najdulju kopnenu granicu ima na jugu i jugoistoku s Bosnom i Hercegovinom. Hrvatska, zemlja neobične ljepote, zemlja prastarih gradova, zemlja sredozemna i srednje europska na međi svjetova, zemlja legendi i burne povijesti, zemlja raznolika od ravnica na sjeveru preko gorja u središtu do obale i tisuću otoka. Izvan granica Republike Hrvatske, Hrvata je gotovo koliko i u njoj. Snažni valovi iseljavanja koji su imali gospodarske i političke razloge započeli su u 19. ali najveće iseljavanje dogodilo se u 20. stoljeću. Hrvati su u Australiji ostavili dubok trag. Prema popisu stanovništva od 2006. 118.051 Australac izjasnio se da su hrvatskoga podrijetla, što čini 0,56% od ukupnog stanovništva Australije. Australsko ministarstvo vanjskih poslova smatra da u Australiji živi oko 150.000 Hrvata, dok je prema vjerodostojnim podacima Hrvatske australske zajednice taj broj veći za 100.000. Po njima danas u Australiji živi oko 250.000 ljudi hrvatskog podrijetla. Hrvati su se u Australiju počeli doseljavati već sredinom 19. stoljeća. U tom razdoblju oni su uglavnom dolazili pojedinačno. Hrvati su tada bili popisani kao Austrijanci, jer je Hrvatska bila dio Habsburgske monarhije. Hrvatski doseljenik Andrea Franatović, kapetan broda Jane, pronašao je 1859. u Redcastlu, Victoria, zlato, prvo platežno sredstvo u tom području. U Redcastlu je Hrvat Antonio Geronević tada posjedovao Hotel svih nacija, All Nation Hotel. U Mrupna, Victoria, hrvatski doseljenik Trojano Drvenica, rodom iz Trnovice u Dubrovačkom primorju, osnovao je 1871. vinariju pod imenom Excelsior Vinyard, koja je i danas u vlasništvu potomaka njegove obitelji. Hrvatske pionirske doseljeničke kolonije postojale su već u drugoj polovici 19. stoljeća, a prvi hrvatski doseljenici znatno su sudjelovali u razvoju Australije. Naročito su utjecali na razvoj vinogradarstva, ribarstva i rudarstva. Prva značajnija skupina Hrvata došla je u Australiju između 1890. i 1918. To su u znatnoj mjeri bili doseljenici s dalmatinskih otoka i Makarske rivijere, ali i iz Istre. Nastanili su se na područjima zapadne Australije, sjevernog Queenslanda i novog južnog Walesa. Tada je u Australiji živjelo 4.000 do 5.000 Hrvata. Uglavnom su radili u rudnicima ili na poljima trske. Većina ljudi napustila je svoje domove zbog loše gospodarske situacije u zavičaju. Najveća koncentracija hrvatskih doseljenika u početku je bila u naselju Kalgorli, Buldar, zapadna Australija. Kopači zlata u tamošnjim rudnicima naseljavali su se u okolici glavnog grada zapadne Australije, Pertha, i kupovali veća imanja. Prvi hrvatski doseljenici ponekad su prevaljivali ogromne razdaljine kako bi održavali međusobne veze. Jedni drugima kumovali su na vjenčanjima i djeci na krštenju, a nisu propuštali ni pogrebe svojih zemljaka. Značajan doprinos ostvarili su na zlatonosnim poljima kao mornari i ribari,
kao uspješni gostioničari, vinogradari i farmeri. Za vrijeme Prvoga svjetskoga rata mnogi Hrvati u Australiji našli su se u teškom položaju. Kao podanici Austro-Ugarske smatrani su građanima neprijateljske zemlje, pa je dio njih interniran u sabirne logore. Rottenst Island, Holsworth i Liverpool, a mnogi hrvatski doseljenici bili su zlostavljani. Dio Hrvata koji je uzeo australsko državljanstvo dobrovoljno se prijavio u australsku vojsku. Mnogi od njih borili su se na europskim ratištima, osobito u Francuskoj, na Solunskoj bojišnici te kraj Galipolja u Turskoj, gdje ih je mnogo izginulo. Tijekom Prvog svjetskog rata Hrvati u Australiji počeli su se uključivati u politički život. Dio iseljenika podupirao je Austro-Ugarsku sve do njezinog raspada, a dio je smatrao da će se austro-ugarskih okova najbrže riješiti ujedinjenjem Južnih Slavena. Oni su uspostavili vezu s Jugoslavenskim odborom u Londonu, slijedeći njegovu politiku i njegove akcije. Trebalo je proći više od 70 godina da se Lijepa naša, a i hrvatski iseljenici riješe tih jugoslavenskih velikosrpskih okova. Nakon Prvog svjetskog rata došlo je do znatnijeg broja useljavanja Hrvata u Australiju, a podaci govore da se između 1922. i 1940. uselilo oko 10.000 Hrvata. Do povećanog zanimanja za iseljenje u Australiju došlo je zbog političkog terora srbijanske dinastije Karađorđevića nad Hrvatima u Hrvatskoj, te nakon uvođenja restriktivne useljeničke politike u Sjedinjenim Američkim Državama. Doseljenici su pisali svojim rođacima o životu u Australiji i ubrzo su stizali novi. Tada su u Australiju s Hrvate koji su uglavnom potjecali iz Dalmacije i Primorja dolazili i Hrvati iz sjevernih krajeva, naročito iz Međimurja. Iseljenici su bili uglavnom ljudi iz ruralnih područja, mladi i bez stručnih kvalifikacija. Prema australskim statističkim podacima možemo zaključiti da je početkom Drugog svjetskog rata u Australiji živjelo oko 15.000 Hrvata. Nakon Drugog svjetskog rata, već od 1948. Hrvati se počinju doseljavati u Australiju. Najprije je stigao manji broj hrvatskih izbjeglica iz Austrije i Egipta. Nakon 1950. u Australiju je doselilo više od 20.000 Hrvata, koji su u bijegu pred jugoslavenskom komunističkom strahovladom i odmazdom prethodno prošli izbjegličke logore u Italiji, Austriji i Njemačkoj. U razdoblju od 1960. do 1973. u Australiju je došlo najviše hrvatskih doseljenika. Dolazak je uvjetovan ekonomskim i političkim razlozima. Došlo je do takozvanih lančanih iseljavanja kompaktnih skupina, često povezanih obiteljskim vezama, mjestom iseljavanja i regijom. 70. godina prošloga stoljeća u Australiji je živjelo više od 150.000 Hrvata. Mnogi australski Hrvati potječu iz Bosne i Hercegovine. Hrvati su i kasnije dolazili u Australiju. Svakako treba spomenuti iseljavanje tijekom 90. godina 20. stoljeća, kada je Hrvatska bila izložena brutalnoj velikosrpskoj agresiji i vodila sudbonosni domovinski rat, a mnogi bosanski i hercegovački Hrvati protjerani su sa svojih vjekovnih ognjišta. Najviše australskih Hrvata živi u saveznim državama Viktoriji i Novom Južnom Velsu. Nastanjeni su uglavnom u najvećim australskim gradovima, Sidneju, Melbourneu, Perthu, Adelaidu, Canberri, Brisbaneu i Hobartu, te u područjima koja gravitiraju ovim gradovima. U Australiji žive danas Hrvati iz svih dijelova Hrvatske, za razliku od prvih doseljenika koji su uglavnom bili iz Dalmacije. Nakon Talijana i Grka, Hrvati u Australiji čine najmnogobrojniju zajednicu neengleskoga jezika. Hrvatski doseljenici tek su se između dva rata počeli isticati u ekonomskom pogledu i znatnije sudjelovati u razvoju Australije. Povrtlari u okolici Pertha postali su imućni zemljoposjednici, a iseljenici iz Hrvatskog primorja postali su u Fremantlu, zapadna Australija, vlasnici većih ribarskih brodova. U sjevernom Queenslandu, gdje su Hrvati radili na sječi šećerne trstike, neki od njih i sami su postali posjednici imanja šećerne trstike.
neke Hrvate privukla su i polja duhana u dolinama Viktorije. U vinogradarskim predjelima Mildžure, Viktorija i Renmarka, Južna Australija, naseljavali su se u velikom broju Hrvati iz Međimurja, od kojih su mnogi postali vlasnici vinograda i nasada limuna. Hrvati su u Australiji na glasu kao vrsni vinogradari. Vrhunska vina Hrvata Trojana Dervenice svojevremeno su bila poznata diljem svijeta, a s njima je osvojio više od 300 medalja. Romeo Bragato bio je ovlašteni stručnjak za vinogradarstvo u vladi Viktorije, a odigrao je važnu ulogu u razvoju industrije vina i u Australiji i u Novom Zelandu. Nikola Jasprica postao je uspješan plantažer trešanja na području Junga u Novom Južnom Velsu, a njegove plantaže trešanja spadale su među najveće na svijetu. Raniji doseljenici obično su se naseljavali u unutrašnjosti zemlje. Zapošljavali su se u rudnicima, šumarstvu i poljodjelstvu. Većina poslijeratnih doseljenika naselila se u glavnim australskim gradovima i uposlila se u tvornicama ili na građevinskim radovima. U građevinskoj i automobilskoj industriji Australije Hrvati su značajno zastupljeni. U svim povijesnim razdobljima u Australiju su se useljavale pretežno osobe bez formalnih kvalifikacija. Struktura se postupno popravlja stasanjem drugog naraštaja australskih Hrvata, u kojem je sve više visoko obrazovanih ljudi. Broj Hrvata koji imaju svoje trgovine, restorane, hotele, motele, brodove i tvornice neprestano se povećava. Australci Hrvate smatraju poštenim, vrijednim i savjesnim radnicima. Na teškim i opasnim gradnjama, u najnepogodnijim okolnostima, u rudnicima, prašumama i pustinjama, gdje je malo ljudi bilo voljno prihvatiti posao bez obzira na dobru zaradu, redovito se moglo naći veći broj Hrvata. U novije vrijeme nastaje i sloj hrvatskih poduzetnika, a Hrvati su zastupljeni i u političkom, kulturnom i športskom životu Australije. Mnogi Hrvati svrstali su se među izuzetno uspješne australske poslovne ljude. Ima ih mnogo, a ovdje ćemo spomenuti samo neke. Tako je, na primjer, Antun Radović, gostioničar u gradiću Korumbura u Viktoriji, smatram ocem Korumbure zbog njegovog doprinosa izgradnji toga gradića. Članovi obitelji Perić, otac Kolombo, sinovi Toni i Ron iz Bringelija, predgrađa Sidneja, ostavili su neizbrisiv trag kao najveći proizvođači gnojiva, stoke i mlijeka. Braća Franović iz Liverpoola, Novi Južni Wales, dokazali su se kao izuzetno uspješni vlasnici tvrtki za proizvodnju aluminijskih prozora i vrata. Josip Mašina i njegova obitelj iskazali su se kao vlasnici dvorca Ashhall Park House, Novi Južni Wales, u kojem je smješten restoran, dvorane za vjenčanje, seminare ili zabave. Kao značajni hrvatski poduzetnici, ne samo u Kamberi, nego i u cijeloj Australiji, dokazali su se otac i sin Ivan i Jure Domazet. U Kamberi s velikim poslovnim uspjehom djeluje i Ivan Bulum, te otac i sin Šimunić, Juro i Tomislav. Dinko Dean Lukin iz Port Lincolna, Južna Australija, osvajač zlatne olimpijske medalje u dizanju utega 1984. u Los Angelesu, poznat je i kao kralj ulova tune. U Pertu s velikim uspjehom djeluju braća Tolj, Drago i Vinko. U Melbourneu je svakako za spomenuti značajne hrvatske poslovne ljude poput Nikole Babića, Branka Klarice, Ivana Filipovića. Dobitnik mnogih svjetskih nagrada za kreiranje bazena je Jack Jakovac iz Brisbane. Jim Bošnjak bio je predsjednik Westbusa, najveće australske privatne autobusne tvrtke. Mnogi Hrvati vlasnici su poznatih restorana diljem Australije. Poduzetnik Pero Puljić posebno je uspješan na Gold Coastu. Na području Australije aktivno djeluje više desetaka hrvatskih klubova i društava. Godine 1992. registrirana su 64 hrvatska iseljenička društva. Većina ih se nalazi u prostorijama hrvatske zajednice, koja ih je uglavnom sama izgradila. Najpoznatiji i najbrojniji klubovi nalaze se u Sidneju, Melbourneu, Adelaidu, Canberri i Perthu.
Postoji nekoliko domova umirovljenika koje su sagradile i organizirale hrvatske zajednice u većim središtima. Hrvati u Australiji društveno su se počeli organizirati već od 1910. kada je u Brockenhillu, New South Wales, osnovana seljačka stranka koja je djelovala pod utjecajem braće Radić. Nakon Prvog svjetskog rata društveni je život iseljenika u krizi, ali opet oživljava dolaskom novih doseljenika koji su pod snažnim utjecajem nacionalnog pokreta u domovini. Veza i suradnja među australskim Hrvatima postajala je sve čvršća i bolje organizirana. Zajednička konferencija svih tadanjih iseljeničkih udruga održana je 1934. kada se ujedinjuju u Savez jugoslavenskih kulturno-prosvjetnih klubova. Iako pod utjecajem ljevičara, Savez je pomagao svima koje je režim u domovini ugrožavao. Probuđeni društveni život među iseljenicima u Australiji 30. godina odrazio se u proširenju djelatnosti. U svakoj mjesnoj organizaciji djelovali su odsjeci za pučku glazbu i folklor, te dramske skupine. Utemeljeni su mnogi pjevački i tamburaški zborovi koji su postali poznati australskoj javnosti. Njihova djelatnost znatno je usporila asimilaciju mladih Hrvata i očuvala njihov nacionalni identitet. Nakon Drugog svjetskog rata, pod utjecajem prilika u domovini, ali i izravnim intervencijama jugoslavenskih diplomatsko-konzularnih predstavništava, hrvatsko iseljeništvo u Australiji podijeljeno. Jedan dio slijedi politiku jugoslavenskih vlasti, a drugi ustrajava na hrvatskoj državotvornoj politici. U otežanim uvjetima državotvorni Hrvati utemeljuju mnogobrojna društva i klubove radi očuvanja nacionalnog identiteta i hrvatske državotvorne misli. Isticalo se australsko-hrvatsko društvo iz Footscraya, osnovano 1951. Prva udruga u Melbourneu koje se dičilo širenjem hrvatstva i zagovaranjem uspostave suverene države Hrvatske. Članovi tog društva osnovali su 1964. Školu hrvatskog jezika i hrvatsku knjižnicu, a 1967. Folklornu skupinu. Hrvati Sidneja ponose se svojom glasovitom udrugom, hrvatskim klubom Kralj Tomislav u Endezor parku. Kralj Tomislav je i dom slavnog nogometnog kluba Kroacije, koji danas nastupa pod imenom Sydney United. U klubu djeluje i folklorna skupina Linđo, dramska grupa, tamburaški zbor, šahovska i bočarska sekcija. U North Geelongu, Victoria, osnovano je 1955. australsko-hrvatsko društvo Kardinal Alojzije Stepinac, koje je 1961. pokrenulo prvu školu hrvatskog jezika u Viktoriji i prvo uposlilo socijalnog radnika bez pomoći države. Hrvatski centar u zapadnoj Australiji osnovan je 1973. u North Fremantle, a u zapadnoj Australiji djeluju i hrvatski dom u Guelupu i hrvatski klub Caversham. U glavnom gradu Australije, Canberri, osnovano je 1958. australsko-hrvatsko društvo O'Connor, a nakon toga hrvatsko društvo žena Canberra Queanbeyan, te poznati hrvatski športski klub Deakin, koji je važan u odgoju mladih nogometnih talenata s kojima radi trener Marko Vrkić. Centar hrvatske zajednice u Rockleu, predgrađu Brisbanea, Queensland, osnovan je 1984. okuplja većinu Hrvata u Brisbaneu i Gold Coastu. Hrvatski klub Adelaide iz Bromptona, Južna Australija, osnovan je 1950. A nešto mlađi hrvatski športski klub ima veliko nogometno igralište, društvene prostorije i uspješan nogometni klub. Australsko-hrvatski klub Hobart iz Glenorchia, Tasmanija, okuplja većinu tasmanijskih Hrvata. Najznačajnije državotvorne organizacije, udruge i stranke australskih Hrvata u danima borbe za hrvatsku slobodu i neovisnost bile su Hrvatska seljačka stranka, Hrvatski oslobodilački pokret, Hrvatsko narodno vijeće, Hrvatski državotvorni pokret, Hrvatska republikanska stranka, Hrvatski narodni otpor. Nakon uspostave slobodne, neovisne i demokratske Hrvatske, velika većina australskih Hrvata napokon je osjetila ogromno olakšanje,
jer su zauvijek uklonjeni okovi komunističkog totalitarizma koji je desetljećima ograničavao ljudske i građanske slobode, isputavao potpunu povezanost majke i djece, domovinske i iseljene Hrvatske. Danas, kada je Hrvatska slobodna, neovisna i demokratska država, među australskim Hrvatima ima članova i simpatizera svih hrvatskih stranaka i organizacija. Na braniku hrvatskih ljudskih i duhovnih sloboda, hrvatske tradicije i baštine, hrvatskoga jezika i hrvatske kulture, oduvijek je stajala crkva. Hrvatske crkve, njihovi pastoralni centri, župni dvorovi u Australiji su bili i ostali besa s korijenima, ognjištem i domom. Katolička crkva odigrala je među australskim Hrvatima izuzetno važnu ulogu u očuvanju vjerskog, ali i nacionalnog identiteta, hrvatskoga jezika i hrvatskog kulturnog nasljeđa. Hrvatske katoličke misije osnovane su na gotovo svim područjima gdje su se doseljavali Hrvati. Ukoliko nije bilo mogućnosti osnivanja župe, a bilo je Hrvata koji su željeli misu na hrvatskom jeziku, tada su hrvatski svećenici služili misu na više mjesta i putovali su barem jednom mjesečno, a po potrebi i češće, u naselja u kojima žive Hrvati. U hrvatskim katoličkim centrima obično se nalaze i hrvatske knjižnice, koje su uvijek dostupne svima. U Australiji su desetljećima djelovali brojni politički emigranti, koji desetljećima nisu smjeli dolaziti u domovinu i njima je jedino crkva bila spona sa starim krajem. Na cijelom australskom kontinentu djeluje 14 hrvatskih katoličkih centara i župa. Po tri župe djeluju u Sydneyu, Blacktown, Summer Hill, St. John's Park i Melbourneu, Clifton Hill, Springwall, Braeside, Sunshine, a po jedna u Brisbaneu, Adelaidu, Perthu, Canberri, Geelongu, Wollongongu, Hobartu i Newcastle. Hrvate u Australiji vrlo često pohode hrvatski biskupi. U nezaboravnom sjećanju ostao je prvi posjet zagrebačkog kardinala Franje Kuharića Hrvatima u Australiji 1980. U vrijeme Titove komunističke diktature to je bio znak da veze domovinske i iseljene Hrvatske nikada neće prestati. Većina od 20 hrvatskih svećenika u Australiji dolazi iz zagrebačke i sarajevske franjevačke provincije, a osim njih djeluju i biskupijski svećenici iz svih krajeva Lijepe naše i Bosne i Hercegovine. Hrvatske redovnice u Australiji pripadaju zajednici klanjateljica krvi Kristove. One australskim Hrvatima služe kao katehistice, učiteljice i socijalne radnice. Hrvatski vjernici podigli su od 1983. šest velikih crkava s dvoranama, župnim domovima i učionicama za hrvatsku dopunsku školu. Posebno je za spomenuti vjerojatno najljepšu modernu hrvatsku crkvu uopće, onu u Sunshineu, čiju je izgradnju vodio velečasni Josip Vranješ. Svećenici sudjeluju i u brojnim emisijama hrvatskih radiosatova. Velikan hrvatske crkve, mučenik i blaženik, kardinal Alojzije Stepinac, bio je i ostao simbol hrvatske vjere, nade i ljubavi prema narodu, domu i obitelji i u Australiji. O tome svjedoče i dva podignuta spomenika njemu u čast. Prvi je podignut 1965. u Clifton Hillu, predgrađu Melbournea, a drugi 2002. ispred katedrale u Melbourneu. Prvi hrvatski svećenik koji je nakon Drugog svjetskog rata stigao u Australiju bio je velečasni Ivan Mihalić. Nakon kraćeg boravka u Sidneju, on je 1953. stigao u Melbourne. Važnu ulogu u povijesti hrvatske crkve u Australiji odigrao je legendarni svećenik Josip Kasić, koji je u Melbourne došao 1961. On je 1964. u Hrvatskom katoličkom centru u Clifton Hillu, osnovanom 1961. održao prvu misu na hrvatskom jeziku. Nemoguće je spomenuti sve svećenike koji su služili na hrvatskim katoličkim župama i koji su zauvijek ostavili trag u vjerskoj i duhovnoj skrbi za svoj hrvatski narod. Ipak, neke ćemo spomenuti. Dugi niz godina u Australiji su proveli Gracijan Biršić, Marijan Glamoča, Toni Mutnik, Euzebije Mak, Stjepan Gnječ, Ivica Zlatunić,
Mato Križanac, Nikica Zlatunić, Nikica Dušević, Vladimir Novak. Odavno su došli na ovaj kontinent i još su tu Nikola Čabraja u Pertu i Josip Vranješ u Melbourneu. A ovdje dulje vrijeme uspješno djeluju i Luka Pranjić, Miro Jelić, Josip Grubišić, Bosiljko Rajić, Petar Horvat, Josip Kešina i Zvonimir Križanović. Pastirska briga hrvatskih svećenika desetljećima je bila ključna u očuvanju veze Hrvata i njihove stare domovine. Australija je prva zemlja na svijetu koja je priznala hrvatski kao poseban jezik. Državna radijska postaja SBS počela je 1975. emitirati programe na hrvatskom jeziku, a 1989. započela je nastava hrvatskog jezika kao izbornog predmeta u srednjim školama. Australski Hrvati već su 60. i 70. godina prošloga stoljeća organizirali nastavu hrvatskog jezika u hrvatskim katoličkim centrima i subotnjim školama. Tako je Hrvatski katolički centar Svetoga Nikole Tavelića u Clifton Hillu u Melbourneu postao središtem kulturno-prosvjetnih djelatnosti, a u njemu je 1961. otvorena i škola hrvatskog jezika, dok je 1965. otvorena prva hrvatska knjižnica. Hrvatske škole u Australiji djeluju preko udruženja hrvatskih učitelja u Melbourneu, Sidneju i Perthu. Pod pokroviteljstvom Središnjeg odbora hrvatskih etničkih škola u Novom Južnom Walesu djeluje 10 hrvatskih škola, 9 u Sidneju i jedna u Wollongongu. Znajući koliko je jezik važan za očuvanje svijesti i nacionalnog identiteta, neki pojedinci ključno su utjecali na učenje hrvatskog jezika. Zaspomenuti su Jozo Pavlović, kojeg je vlada Viktorije nagradila srebrnom medaljom, Josip Čuk. U zapadnoj Australiji osobito se istakla Branka Čop. Prva katedra za kroatistiku osnovana je 1983. na sveučilištu Macquarie u Sidneju. Od 1998. na istom sveučilištu otvoren je i Centar za studij hrvatskog jezika. U veljači 2008. na sveučilištu Macquarie otvoren je Centar za hrvatske studije u svijetu, a radi se o zajedničkom projektu sa sveučilištem u Splitu. Prvi predavači hrvatskog jezika na sveučilištu Macquarie bili su Peter Hill i Luka Budak, ravnatelj Hrvatskog instituta. Taj institut djeluje od 1995. a bavi se izdavačkom djelatnošću i prikupljanjem arhivske građe o Hrvatima u Australiji i Novom Zelandu. Financira ga Hrvatska znanstvena zaklada, osnovana 1984. Tu zakladu podržava cijela hrvatska zajednica, a jedan od osnivača bio je Franjevac Gracijan Biršić. Zaklada financira i hrvatske studije na sveučilištu Macquarie. Profesor Budak ključna je osoba u svim kulturnim aktivnostima. AMAK, društvo bivših studenata i prijatelja Hrvatskog sveučilišta Ogranak Sidney, osnovano je 1992. Prvenstveno djeluje na promociji darovitih osoba hrvatskog podrijetla u glazbi i likovnoj umjetnosti, te potiče izmjenu studenata i profesora između australskih i hrvatskih sveučilišta. U australskim gradovima već nekoliko desetljeća djeluju brojne hrvatske folklorne skupine. O svakoj od njih mogao bi se snimiti poseban film, jer one to zaslužuju. Ali za posebno je spomenuti hrvatski folklorni ansambl Koleda iz Sidneja, koji djeluje od 1973. Godinama su ga uspješno vodili supruzi Ljubo i Vera Crvenković. Hrvatski crkveni zbor Sveta Cecilija iz Melbourna osnovan je 1961. Zbor je 1963. izdao gramofonsku ploču s 12 hrvatskih božićnih pjesama. Bila je to prva hrvatska ploča u povijesti Viktorije i Australije. Hrvatsko žensko društvo Katarina Zrinski iz Footscraya, predgrađa Melbourna, tiči se jednim od najboljih hrvatskih pjevačkih zborova u Australiji. Uspješno je djelovalo i Hrvatsko narodno kazalište iz Melbourna, te Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Lado iz North Geelonga. Hrvatska folklorna skupina Mladi Hrvati Clifton Hill Victoria osnovana je 1978. Ponosi se brojnim članstvom. Dubok trag u djelovanju te skupine ostavili su njezini osnivači i voditelji, Aleksa i Gizela Kečenović. U Queenslandu
rock i Brisbane, izvrsne uspjehe postigla je hrvatska folklorna skupina Zagreb Croatia s više od 200 plesača. Najpoznatije hrvatsko folklorno društvo u Južnoj Australiji, Lenek iz Adelaida, osnovano je 1978. U tom izuzetno uspješnom društvu trenutno djeluje čak 5 folklornih skupina od 5 godina pa naviše. Hrvatski zborovi, orkestri, folklorni ansambli i kazališne skupine privlače sve naraštaje australskih Hrvata te su izuzetno važni za očuvanje nacionalnog identiteta. U Australiji su djelovali i djeluju brojni glasoviti umjetnici hrvatskoga roda i podrijetla. Posebno je cijenjen slikar Charles Bilić, poznat u cijelome svijetu. Cijenjeni su i slikari Jozef Zbukvić, kipar i slikar Drago Marin Čerina, kipari Ante Dabro i Marijan Bekić, umjetnički fotograf Marko Strižić, karikaturist Luj Postružin. Na hrvatskom i engleskom jeziku zapažene knjige pjesama i proze objavljivali su mnogi australski Hrvati i Hrvatice. Među njima su Karlo Kiseli, Duška Crmarić-Selečić, Ivana Bačić-Serdarević, Ante Glavor, Drago Šaravanja, Toni Sunić, Florida Vela, Mirjana Emina Majić. Vladimir Orsag iz Kambere objavio je 2002. na engleskom jeziku zapaženi povijesni roman Balkanska urota. O australskim Hrvatima objavljeno je i nekoliko izuzetno vrijednih knjiga. Mato Tkalčević objavio je 1999. knjigu Povijest Hrvata u Australiji. Ilija Šutalo 2004. knjigu Croatians in Australia. A legendarni novinar i publicist Fabijan Lovoković 2010. knjigu Hrvatske zajednice u Australiji, nastojanja i postignuća. Ivan Brajdić objavio je 1993. knjižicu o Australiji i australskim Hrvatima, o životu Hrvata u zapadnoj Australiji. Zanimljivo djelo Australski Hrvati, mitovi i stvarnost, knjigu rasprava i eseja o hrvatskoj emigrantskoj književnosti, egzilantima i imaginarnoj Hrvatskoj objavio je 2005. Boris Škvorc sa sveučilišta Macquarie u Sidneju. Ante Žanetić, veliki hrvatski nogometaš, osvajač zlatne olimpijske medalje u Rimu 1960. Domoljub i prognanik, živio je u Australiji od 1967. a 2004. objavio je knjigu Zlato Rima i Srebro Pariza, športski memoari i trnovit put Ante Žanetića. U svijetu kazališta istakao se dramatičar George Blažević iz Perta, Bruno Knez, istaknuti član australskog kazališta La Mama Theatre, ostvario je niz zapaženih predstava kao redatelj i glumac, a glumio je i na filmu. Najpoznatiji australski filmski glumac hrvatskog podrijetla svakako je Erik Bana, Banadinović iz Melburna, koji je nastupao u nizu svjetski poznatih filmova. Ističu se i Melita Jurišić, Nathaniel Buzolić, Robert Jozinović, Samantha Tolj, te Marisa Siketa. I omiljeni australski televizijski voditelj Andrew O'Keefe, sin je Hrvatice Janje, rodom iz Metkovića. Najpoznatiji australski filmski redatelj hrvatskoga roda je Robert Luketić, sin Hrvata Italijanke, rođen 1973. u Sidneju. Charmaine Dragun bila je poznata televizijska novinarka i voditeljica. Dinka Džubur je uspješna glumica i manekenka. Laura Dundović osvojila je 2008. naslov Miss Universe Australija, a Julie Grbac poznata je modna dizajnerica. Filip Račanin, rodom iz Kalgorlija, zapadna Australija, glasoviti je skladatelj i muzikolog, a Simon Young, čiji Hrvatice, istaknuta je dirigentica svjetskoga glasa. George Grljušić bio je poznati športski novinar, komentator i radio reporter u Perthu, a njegova tri brata, Duje, Don i John, uspješno su igrali australski nogomet, kao i sam George. Altian Childs, pravim imenom Altian Jurić, istaknuti je rock pjevač s nizom uspješnica na australskim top listama. Poznati australski rock glazbenik je i Rodi Radalj, rođeni Dubrovčanin.
Osebujan trag u australskoj rock glazbi ostavila je Adalita Sršen, pjevačica, gitaristica i suosnivačica australskog rock sastava Magic Dirt. Glasoviti fizičar Stjepan Marčelja od 1991. redoviti član Australske akademije znanosti, od 1997. dopisni član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, ravnatelj Zagrebačkog instituta Ruđer Bošković, ostavio je neizbrisiv trag kao sveučilišni profesor u australskoj prijestolnici Canberri. Spomenimo još neka imena istaknutih australskih znanstvenika hrvatskog podrijetla. Mikrobiolog Anđelko Tomasović, povjesničarka Vesna Drapač, inženjer Ralf Toni Sarić, izumitelj novog tipa orbitalnog automobilskog motora. Vincent Cervanti, sin hrvatskih doseljenika Viktora i Antice, bio je poznati australski ornitolog i ekolog, autor mnogih knjiga i dokumentarnih filmova. A njegov stariji brat Dominik bio je glasoviti australski ornitolog. Hrvati su se značajnije uključili u političko djelovanje u Australiji odmah nakon Drugog svjetskog rata. Tada je bio popularan Leslie, Tom Starčević iz zapadne Australije, sin hrvatskog doseljenika iz Like, nositelj najvišeg odličja Victoria Cross, dodijeljenog za hrabrost u borbama protiv Japanaca na Borneu. U djelovanju australskih političkih stranaka, sindikata i državne uprave, utjecaj hrvatskih doseljenika počeo se znatnije osjećati tek posljednjih godina. Tako je Natasha Scott Dešpoja, australska veleposlanica za žene i djevojke, od 1995. do 2008. bila zastupnica Južne Australije u Australskom senatu, tada najmlađa u australskoj povijesti, a od 2001. do 2002. vodila je stranku australskih demokrata. Njezin otac, Mario Dešpoja, rodom Zadrani, bio istaknuti hrvatski politički emigrant, pobjednik popularnog australskog kviza, hrabri majstor gerilskog marketinga i samozvani diplomat, poznat po genijalnoj ideji otvaranja hrvatske ambasade u diplomatskoj četvrti Canberre od 1977. do 1979. što je izazvalo pravu histeriju tadašnje jugoslavenske diplomacije i priskrbilo dodatni publicitet hrvatskoj ideji. Toni Krstičević, rođen u Zagrebu, od treće godine života žitelj Australije, zastupnik je liberalne stranke u zapadno-australskom parlamentu. I Michael Mick Nanović, sin Hrvatice i Makedonca, bio je zastupnik liberalne stranke u parlamentu zapadne Australije. Prerano preminula Jay Radišić, zastupnica laburista. Izabrana je s 25 godina, bila je najmlađa žena u povijesti parlamenta zapadne Australije. I Hrvatica Ljiljana Ravlić, rođena Spličanka, podrijetlom iz Kozice kod Vrgorca, bila je zastupnica u zapadno-australskom parlamentu, ali i ministrica odgoja i obrazovanja u vladi zapadne Australije. John Newman, sin Hrvatice i Austrijanca, laburistički zastupnik u parlamentu Novog Južnog Velsa, tragično je preminuo 94. ubijen od svojeg političkog protivnika. Kezija Purić, čiji je otac Filip Purić hrvatskog podrijetla, zastupnica je u parlamentu Australskog sjevernog teritorija i njegova predsjednica. Zdenko Zed Šešelja, sin hrvatskih doseljenika, zastupnik liberalne stranke u Australskom senatu i pomoćnik ministra za socijalnu pomoć i multikulturalne poslove, bio je i zastupnik u parlamentu Australskog prijestolničkog teritorija. Najviši položaj u australskoj crkvi ostvario je Matthew Beović, sin hrvatskog voćara, nadbiskup Adelaida od 1940. do 1971. Unatoč malobrojnosti, Hrvatska je svjetska športska velesila. Hrvati su osvojili brojne medalje na svjetskim i europskim prvenstvima te olimpijskim igrama. Najbolji hrvatski nogometaši poput Modrića, Rakitića ili Mandžukića igraju u najboljim svjetskim nogometnim klubovima. Nogomet su u Australiju donijeli doseljenici, a velika zasluga za razvoj i uspjeh toga športa pripada i Hrvatima. Već 1939. u rudarskom gradiću Brokenhillu, Novi Južni Wales, osnovan je nogometni klub Napredak, koji je iste godine bio prvak u svojoj ligi. Hrvati su 1974. osnovali Hrvatski nogometni savez,
koji redovito, svake godine, organizira turnir na kojem se natječu hrvatski klubovi iz svih krajeva Australije. Veliki broj gledatelja nazoči tim turnirima. Australski Hrvati jako vole nogomet, o čemu svjedoči i činjenica da je u Hrvatskom nogometnom savezu okupljeno više od 30 klubova. Najbolji i najveći hrvatski nogometni klubovi su Croatia iz Sidneja i Croatia iz Melbourne. Croatia iz Sidneja osnovana je 1958. Ponosi se nizom osvojenih trofeja i prvenstava, pored ostalog i nizom naslova prvaka državne lige Novog Južnog Velsa. Znatna pomoć Croatia iz Sidneja, kao i drugim hrvatskim klubovima, bio je dolazak nogometaša i trenera iz Hrvatske. U Sidneju su neizbrisiv trag ostavili hrvatski treneri Domagoj Kapetanović, Josip Kuže, te posebice Vedran Rožić, koji je kao igrač i trener s Croatiom iz Sidneja ostvario blistave rezultate. Od 1992. kad su australski nogometni klubovi morali iz svojih naziva izbaciti nacionalna imena i obilježja, klub nosi ime Sydney United. Croatia iz Melbourna jedan je od najboljih nogometnih klubova u povijesti australskog športa. Osnovan je 1953. u melbourneškom predgrađu Footscray, a diči se velikim brojem osvojenih prestižnih trofeja, pored ostalog i višestrukim osvajanjem državnog prvenstva Viktorije i prve profesionalne australske lige. Klub je morao 1992. promijeniti ime u Melbourne Knights. Posjeduje vlastiti stadion s 15.000 mjesta u predgrađu Sunshine North. U nogometnoj reprezentaciji Australije nastupali su s velikim uspjehom mnogi Hrvati. Pored ostalih Ned Zelić, Mark Viduka i Mark Bosnić. Mnogi australski Hrvati ostvarili su zapaženu karijeru u poznatim europskim nogometnim klubovima i ligama. Među njima Edi Krnčević, Mark Viduka, Mark Bosnić, Josip Skoko, Steve Horvat, Željko Kalac, Mark Brešano, Edi Bosnar i Mile Jedinak. Za nogometnu reprezentaciju Hrvatske nastupali su australski Hrvati Anthony Šerić i Joe Didulica, a posebno uspješno Josip Joe Šimunić. Jedan od najboljih hrvatskih obrambenih igrača uopće, koji je za hrvatsku reprezentaciju nastupio 105 puta. I među vrhunskim australskim nogometašicama ima i Hrvatica, kao Emily Gelnik i Katarina Jukić. Anton Toni Bošković, rođen u Blatu na Korčuli, istakao se kao vrsni australski međunarodni nogometni sudac. Sudionik dva svjetska nogometna prvenstva. Australski Hrvati istakli su se i u drugim športovima. Tako su se u najpopularnijem australskom športu, australskom nogometu, istakli mnogi igrači hrvatskoga podrijetla. Među njima Ray Gabelić, John Gerović, Vladimir Val Perović, Craig Starčević, Allen i Glenn Jaković, Petar Sumić, John Dorotić, Alen Didak, Matthew Pavlić, Jason Ekermenis, Steven Salope, Ilija Grgić, Mark Nitoski, Brent Grgić i braća Damien, Darren i Travis Gašpar. Adrian Barić Bara uspješno je igrao australski nogomet i ragbi, a po završetku igračke karijere djeluje kao popularni televizijski i radijski komentator u Perthu. Zvijezde australskog kriketa hrvatskog podrijetla su Glenn Pesco i Simon Katić. Najistaknutiji australski košarkaš Andrew Bogut, igrač u najjačoj svjetskoj košarkaškoj ligi NBA, također je hrvatskog roda. Andrew Vlahov nastupio je za košarkašku reprezentaciju Australije na 4 olimpijske igre. Za žensku australsku košarkašku reprezentaciju igrala je i Suzi Batković i osvojila 3 olimpijske medalje, 2 srebrne i 1 brončanu. Nataša Čokljat, rodom iz Tasmanije, bila istaknuta australska reprezentativka u netbolu. Ivan Clary proslavio se kao igrač ragbija, rugby liga. A i njegov sin, Nathan Clary, uspješno se bavi istim športom. Ivan Henjak također je bio izvrstan igrač ragbija, kao i njegov nećak, Matt Henjak. Proslavljeni ragbijaš, internacionalac je i Max Krilić. I Toni Mestrov,
S uspjehom je nastupao za vrhunske australske i engleske ragbijaške klubove. Tenisačice sestre Ivi i Daniela Dominiković ostvarile su zapaženu profesionalnu karijeru. A tenisač Bernard Tomić osvojio je brojne turnire i ostvario plasman među 20 najboljih tenisača na svijetu. I Bernardova mlađa sestra Sara Tomić uspješna je tenisačica. Roki Jerkić, rodom iz Darwina, sjeverni teritorij, sin Hrvata i aboriđinke, daroviti je profesionalni boksač. Uspješnu boksačku karijeru ostvario je i Bob the Big Bear Mirović. A Anthony Peroš i Elvis Sinošić isticali su se u različitim borilačkim vještinama. Plivač Anthony Matković osvojio je srebrnu medalju za Australiju u štafeti 4x200 metara slobodnim stilom na olimpijskim igrama 2004. u Ateni. Jedinstveni podvig ostvario je Toni Šantić, rodom s otoka Lastova. Glasoviti ribar, kralj tune, proslavio se kao vlasnik kobile Makajbi Diva, koja je 3 godine uzastopno, 2003., 2004. i 2005. sa džokejem koji je nosio hrvatska obilježja, osvojila Melbourne Cup, najveću i najpopularniju konjičku utrku u Australiji. Iseljeničko društveno okupljanje pratilo je i vlastito novinstvo. Prva publikacija hrvatskih doseljenika u Australiji bila je bilten Seljačke novosti, a izdavala ga je prva hrvatska organizacija na tom kontinentu, Seljačka stranka, osnovana 1910. u Brokenhillu. U Australiji su uz mnoge prigodne listove, časopise i biltene godinama redovito izlazila i 3 hrvatska tjednika, Hrvatski vjesnik, Nova Hrvatska i Spremnost. Objavljivali su najvažnije australske vijesti, komentare i novosti vezane za aktivnosti u hrvatskoj zajednici, prenosili izbivanja iz hrvatske i domovinskog tiska. Hrvatski vjesnik, The Croatian Herald, počeo je izlaziti 1983. u Melbourneu. Cijelo vrijeme svoga izlaženja daje znatan prostor svim hrvatskim državotvornim organizacijama. Godinama promiče hrvatsko zajedništvo u radu na stvaranju slobodne hrvatske države, hrvatsku kulturu, osnivanje hrvatskih škola hrvatskog jezika i zaštitu nacionalnih interesa. Glavni urednici hrvatskog vjesnika bili su Ivan Butković, Tomislav Starčević, Tonči Prusac i Zoran Juraj Sabljak. Australsko-hrvatsko društvo počelo je 1957. izdavati list Spremnost, službeno glasilo Hrvatskog oslobodilačkog pokreta. Tjednik Spremnost je od 1958. izlazio bez prekida 50 godina, a svih tih godina neumorno je promicao hrvatski nacionalni identitet, hrvatski jezik i hrvatsko kulturno nasljeđe u Australiji. Glavni urednik Spremnosti bio je Fabijan Lovoković. Tjednik Nova Hrvatska izlazio je od 1993. do 2012. u Sidneju. Glavni i odgovorni urednik bio je Franjo Harmat. List je 2012. kupio poznati australski poduzetnik hrvatskoga podrijetla Marko Franović i preimenovao ga u Boca Crop Press. Odnedavno list nosi ime Domovina, a glavni urednik je Petar Mamić. U današnje vrijeme, zahvaljujući internetu, komunikacijske veze australskih Hrvata s Hrvatskom znatno su poboljšane i unaprijeđene. SBS radio emitira na hrvatskom jeziku. Državna javna radio postaja SBS od 1975. emitira programe na hrvatskom jeziku 4 puta na tjedan. U gotovo svakom gradu postoje hrvatski radio satovi. Na području cijele Australije postoji više lokalnih radiostanica u privatnom vlasništvu australskih Hrvata. Tu se ističu Hrvatski radio Australija u Sidneju i 3ZZ u Melbourneu. Na neovisnom kanalu 31 emitira se tjedna televizijska emisija za hrvatsku zajednicu. Na području cijele Australije mogu se pratiti i satelitski programi HRT-a, kao i međunarodni programi Hrvatskog radija. Uloga australskih Hrvata u stvaranju slobodne hrvatske države je ogromna. Velika većina hrvatskih doseljenika i njihovih potomaka težila je desetljećima uspostavi neovisne Republike Hrvatske. Široka je lepeza
hrvatskih državotvornih političkih organizacija i pokreta koji su djelovali u Australiji. Razlikovali su se u načinu djelovanja i borbe, ponekad međusobno suprotstavljeni, ali svima njima je konačni cilj bio isti. Čak i oni Hrvati koji nisu bili politički aktivni, pod okriljem brojnih kulturno-umjetničkih društava, športskih klubova i crkve, godinama su neprestano svjedočili svoje hrvatstvo i privrženost voljenoj domovini i hrvatskoj grudi. Mnogi Hrvati koji su željeli očuvati mogućnost kontakata s obiteljima i rodbinom u Lijepoj našoj, te povremenih posjeta i odlazaka u oba smjera, morali su često i nevoljko koristiti konzularne i druge službe bivše države. Nepokolebljiva borba za slobodu često je od australskih Hrvata tražila ogromne žrtve i odricanja, a neprijatelj je ponekad imao saveznike i u australskim službama, te plaćene i ubačene suradnike u hrvatskim redovima. Postoji niz dokumenata koji svjedoče o velikoj strasti i neograničenim materijalnim sredstvima koje su jugoslavenske tajne službe ulagale u praćenje i optuživanje Hrvata i hrvatskih zajednica u Australiji s ciljem da se cijela hrvatska dijaspora optuži kao fašistička. Zbog tih optužbi mnogi su Hrvati imali problema sa australskim vlastima. U svojoj mržnji prema Hrvatima, koji Jugoslaviju nikada nisu prihvatili kao svoju zemlju, znali su se dogoditi i oružani incidenti, poput onoga u Sidneju 27. studenoga 1988. kada je teško ranjen hrvatski dječak Josip Tokić. On je bio dio mirnog prosvjeda na koji je iz automatskog oružja pucano iz jugoslavenskog konzulata. Naravno, demokratska javnost Australije osudila je taj nečuveni incident. Jedan od važnih događaja u homogenizaciji hrvatske zajednice u Australiji zbio se 1988. na sveučilištu Macquarie u Sidneju, kad je održan međunarodni simpozij pod imenom Hrvatska i Hrvati u 20. stoljeću. Napokon su stvoreni uvjeti da se na jednom mjestu nađu hrvatski intelektualci iz domovine i dijaspore i konačno je započela suradnja između dva razdvojena, a u suštini tako bliska svijeta. Na pragu ostvarenja željene neovisnosti hrvatske zajednice u Australiji organizirale su zajedničke nastupe i međudruštvene odbore. U Melbourneu je 1989. osnovan Hrvatski informativni centar, a slični centri uskoro su osnovani i u drugim velikim gradovima. Hrvatski informativni centri javno su raskrinkali prethodna djelovanja jugoslavenskih velikosrpskih komunističkih predstavništava u Australiji i australskih antihrvatskih tajnih službi. U australskom parlamentu pojedini zastupnici otvoreno su stali na hrvatsku stranu, kao Jim Short i Ken Aldred. U veljači 1989. u Hrvatskom domu O'Connor u Canberri održan je reprezentativni skup na kojem su sudjelovali predstavnici najznačajnijih i najutjecajnijih hrvatskih državotvornih pokreta, organizacija i stranaka. Hrvatskom narodu u domovini i iseljeništvu upućena je poruka s apelom za sve hrvatsko zajedništvo svih Hrvata. Tako su australski Hrvati ukazali i dokazali da se jedino hrvatskom pomirbom i svekolikom suradnjom može ostvariti žuđani cilj, slobodna, neovisna i demokratska država Hrvatska, pod čijim će okrilje moći živjeti i djelovati svi Hrvati, i oni u domovini i oni u dalekom svijetu. U povodu Jugoslavenskog dana Republike održane su 1989. u organizaciji Hrvatskog međudruštvenog odbora i ostalih hrvatskih udruga demonstracije u Canberri i Melbourneu. Goran Ivanišević nastupio je 1. listopada 1991. prvi put u Australiji na dvoranskom prvenstvu u Sidneju pod hrvatskim imenom i barjakom. Najveći javni prosvjed australskih Hrvata u povijesti održan je 13. listopada 1991. Tada se pred parlamentom u Canberri okupilo više od 25.000 Hrvata, 10% svih australskih Hrvata. Ne treba zaboraviti da je Australija prva prekomorska zemlja koja je u siječnju 1992. priznala Republiku Hrvatsku. Australski Hrvati vlastitim su novcem kupili konzularne zgrade i prostorije u Melbourneu, Sidneju i Perthu. A u Canberri su vlastitim snagama sagradili jedno od najvećih i najljepše hrvatsko veleposlanstvo u svijetu. Australski Hrvati aktivno su se uključili u domovinski rat, neki od njih i kao branitelji, a velika većina materijalnom
i moralnom podrškom. Australija i Hrvatska imaju odlične odnose na svim razinama. Uobičajeni su međusobni susreti najviših državnih službenika. Posljednji takav bio je 2017. kada je hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović posjetila Australiju. Osim s najvišim predstavnicima australskih vlasti, susrela se i s brojnim hrvatskim iseljenicima. Hrvatski doseljenici u Australiji prevalili su proteklih desetljeća i stoljeća mukotrpni put. Od trnja do zvijezda, od prezrenih fizičkih radnika do proslavljenih športaša, gospodarstvenika i znanstvenika. U razvoj i napredak svoje nove čarobno lijepe i zagonetne domovine Australije, koja im je pružila utočište i dom, ulagali su godinama sav svoj trud i znanje, te naposljetku postali njezini punopravni građani. Uvijek radini, ponosni i prkosni, postali su pravi Australci. Tijelom i razumom pod južnim križem, na dragom australskom kontinentu, ali svojim korijenima i dalje Hrvati, srcem i dušom uvijek u voljenoj zemlji svojih predaka, na obalama Jadrana, najljepšeg mora na svijetu.